zaista jedan divan čovjek koji ima sluha i za naše hrvatske divne branitelje. Halo. Svaka čast Tomislave. Halo, mislim da imamo još jednog slušatelja. Halo, izvolite, u radio emisiji ste. Dobro večer. Dobro večer. Evo ga Mate iz Gospića je. Mate, recite. Dobro večer, Mate. Da li želite razgovarati s našim Tomislavom? Kao prvo, da li slušate glazbu koju Tomislav sklada? Pa ne slušam ja baš nešto glazbu. Nešto dosta je gadna situacija, tako da ja ne slušam uopće pjesme. Da, zaista. Ali sviđa mi se to što Tomislav radi, ali ja se slažem sa kolegom ovim što je malo prije nazvao. Sa gospodinom Prkasom. Da, Prkac. Jer ne može se reći, zbiljam što čovjek kaže, zbilja dobro kaže, ne može se reći da smo mi problem riješili. Gospodine Tomislave, nemojte se vi uvrijediti. Evo ja gledam u lici, imate 4000 branitelja koji nemaju riješen status. Kako možemo gospodine reći? Mate, ste rekli Mate? Je, Mate. Možda ste i vi čak pogriješili emisiju. Ako može za Biljanu, moju čer, CD jedan, mi smo problem. Može, svakako, pa bit će nam tako tome, da. Hvala, eto Tomislavu, puno sreće, ako navrati u Gospić. Mate, puno hvala, imamo novi telefon, ostavite podatke u režiji. Halo? Da, u eteru ste. Na telefonu. Da, bit ću vrlo kratka, slažem se i sam gospodinom Matom, a još niže s Antom Prkasom. Nije fair da se ovako tretiraju mladi Hrvati i da se ovako odnosi prema našoj lijepoj našoj. Što prije da imamo novog slušatelja. Halo, dobar dan, u emisiji ste. Dobar dan. U emisiji ste subotom u 11. Izvolite. Pa htio bih reći prije svega da jako drago za naših rukometaša i da nije fair da se ovako prozivaju javno. A gospodine, vi ste vjerojatno nazvali krivu emisiju, ovo je emisija Historija Nostra na našem pulskom radiju. Što se tiče Gopca i kompanije. Halo, imamo dalje telefonskih poziva. Danas je ludnica s telefonima. Halo, dobar dan, izvolite. Da li se čujemo? Oprostite, predlađeno sam. Da, recite, da, izvolite. Samo stišete malo radio, molim vas. Hvala. Pa ništa, mogu samo reći da... Ok, možete samo stišati radio malo, gospođo, molim vas. Strašno nam je mikrofon. Molim? Samo radio malo da stišate, strašno nam je... Samo malo. Odlično. Ok, sada je u redu, hvala. Tomislav, da li si napisao ikada koju pjesmu o bolesnima i nemoćnima, da li si ikada opjevao glas koji niko ne posjećuje i koji su... Pa te molim, ako nisi napisao takvu pjesmu o nama na koje su zaboravili, koji su izgleda nepotrebni ovom društvu sa svojih, nakon što su 40 godina radnog staža dali, nakon što su svoje kičme ostavili po tvornicama. Pa ne znam, mislim da... Oprosti, nakon... Gospođo, možda najbolje da nazovete zdravstvenu ili socijalnu službu. Novi telefonski poziv. Dobar dan. U eteru ste. Ovdje Fra Jožo. Da, izvolite. Se sjećam Tomislava. Velika nam je čast. Ili Tomija, kako sam ga ja običavao zvati kad sam ga milovao po glavi njegova i sjećam se. Ja sam sa Tomislavom imao jedan duboko intiman odnos i ja sam ga odgajao u tom jednom vjerskom smislu, pa ne znam da li se ti, Tomo Jože, svoga sjećaš. Sjećaš se, ja sam držao vjeronauku od 1. do 4. razreda, onda me 2 godine nije bilo, jer sam išao u Livno na doškolovavanje i onda sam se vratio i onda sam ja opet u 8. razredu, ja se tebe sjećam, ne znam da li se ti sjećaš mene, evo ja sam uspio, ja imam svoje dakle učenike, svoje đakone, ja sam sada svećenik, ja sam sada župnik župe Duvno Livno. Pa Jožo, da li ste čuli neku od Tomislavovih pjesama? Jesam, čuo sam.
Što mislite? Što mislim da je kakve to oni imaju odnos na jedna... našu katoličku mladež ili da se izrazim kršćansku Mislim mladež? da Nije je bitno koje Tomislav vjere. duboko zagazio na trag svetih otajstava i mislim da je Tomislav duboko u vjeri, što prije svega se očituje iz njegovih stihova Neka rat prestane. Vidimo da je to jedan Bojim se da ste i mirotvorac. pogriješili emisiju, no dovršite misao. Mislim da je to jedan mirotvorac, jedan blagoslov ovom napačenom hrvatskom narodu. Mislim da je Tomislav jedan čovjek koji otvara budućnost i svjetle perspektive u ovom tunelu gdje se ne nazire svjetlost, a upravo ovakvi primjeri, ovakve krijesnice, ja bih ih nazvao krijesnice ili kandelaberi usred noći, kada ne vidite i kada san sklapa oči, mi vidimo ovakve junake, mogu nazvati mladeži hrvatske katoličke, koji vode djecu, koji vode mlade, koji neka... Pa još oprostite, ali ne znam, ok, možda smo malo skrenuli s teme, ali ne znam da li znate da je naš Tomislav prešao nedavno, u biti, ima već toga dosta, prešao je na Hare Krishnu. O, proklet bio, ma zaboravite sve što sam rekao. Neka trune u paklu vječnome. Aleluja. Sky.